zajednički našeg nadbiskupa Đure pohoditi ovu župnu zajednicu. Započeli smo prije podne susrete u ovoj župi od društvene zajednice općinskog središta, pa smo pošli malo do duše malih katoličkih filijalnih zajednica ove župe, Luka i Kosjaka, malo se provozali samo do Kopačeva i kroz Vardarac. Pohodili smo i u duhu ekumenskome kalvinsku zajednicu na području ove župe i potom smo se onda susretali sa župnim suradnicima u ovoj župi i evo nas sada na središnjem susretu koji nas sasvim neposredno i to u sakramentalnom dostojanstvu povezuje sa samim Isusom Hristom. On je središnja osoba u kojoj se okuplja crkva. I današnjim danom mi želimo prije svega ne izvršiti nekakvu kontrolu, nekakav pregled, nego posvjedočiti zajedništvo. I to istino da ova župna zajednica nije sama, nego da pripada velikoj obitelji Hristove crkve, sasvim konkretno crkvi naše Đakovačko-osječke nadbiskupije. I da se u zajedništvu crkve svi trudimo dati potporu jednim drugima. I to baš u iskustvu i svjedočanstvu kršćanske vjere. Na poseban način mi odrasli, mlađima, ali onda i jednim drugima. Oni koji imaju životnu snagu, koji su u zreloj vijeku i srednjoj dobi, onima koji su stariji, koji su u teškoćama, da možemo svi pomalo nositi terete jedni drugi, ali ostavljajući uvijek slobodu svakome da ga Gospodin dotakne, prosvjetljuje i da ga vodi. To želimo obnavljati i u ovom korisnom vremenu, pripradajući se na uskrsna stada. Obratimo se Gospodinu, prepoznajmo istova, da nas Bog istinski voli i da nas prima svojom milosrdnom ljubavlju. Nakon svete mise za pokojnoga Jožefa Boga. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Gvazdadjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, sačuvaj u svojoj crkvi spremnost na dobra djela, utješće vremenitom pomoću i privedi ih vječnim dobrima. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Bože, koji s Tobom živi i raduje u jedinstvu Duha Svetoga, posle vijeke vjekova.
godine. U ono vrijeme, dok je Isus uzlazio u Jeruzalem, uze 12 nasamo te im putem reče: Evo, uzlazimo u Jeruzalem i Sin čovječji biće predan glavarima svećeničkim i pismoznancima. Osudit će ga na smrt i predati poganima da ga izrugaju, izbičuju i razapnu, ali on će treći dan uskrsnuti. Tada mu pristupi mati sinova Zebedejevih zajedno sa svojim sinovima, pade ličice da od njega nešto zaište. A on će joj: što želiš? Kaže mu: reci da ova moja 2 sina u tvome kraljevstvu sjednu uzad, jedan tebi s desna, drugi s lijeva. Isus odgovori: ne znate što ište. Možete li piti čašu koju ću ja piti? Kažu mu: možemo. A on im reče: čašu ćete moju do duše piti, ali sjesti meni s desna ili s lijeva, to nisam ja vlastan dati, to je onih kojima je pripravio moj Otac. Kada su to čula ostala 10, razgnjeve se na 2 brata. Zato ih Isus dozva i reče: znate da vladari gospoduju svojim narodima i velikaši njihovi drže ih pod vlašću. Neće tako biti među vama. Naprotiv, ko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko god hoće da među vama bude prvi, neka vam bude sluga. Tako i Sin čovječji nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Poštovanje dragi župniče, dragi veličanski greh, svi dragi župljani ove vinske župe, od ministranata koji su od oltara, preko članova župnih pjevačkih zborova, do svih vas, osobito ovih najmlađih školaraca, pripravnika za prvu pričest ove godine, da mi potvrde, dragi njihovi roditelji. Slušali smo i večeras vjeruje otvorenoga srca, navještaj Božje riječi. I vidimo kako nas snažno dotiče ta sveta pouka. Posebno sada u prvome dijelu vremena korisne. Ali znamo da svakoj biblijskoj riječi i uvijek želimo pristupiti otvoreno srca, s nekom sviješću, ali uključeno, da upravo na toj biblijskoj riječi mi trebamo duhovno, a onda i stvarno, graditi svoje živote. Baš tom riječju biti zahvaćeni, rasvijetljeni. Sjetimo se toga, kako u kršćanskim zborovanjima, a kršćani to od
je li patnik ili sretnik, zrela osoba. Ta životna zrelost, tako je potrebna, čini mi se, draga braća i sestre, čovjeku današnjice, nama, u ovo suvremeno doba. Ali ta zrelost je tako nezaobilazno važna za iskustvo vjere. Mi moramo računati da da je put sazrijevanja, dolaska do zrelosti i ustajanja u zrelosti jako zahtjevan put. Zrelost uključuje uvijek budnost, trajno pročišćavanje. Jedan od djelatnika u kulturi u našoj domovini ovako je nedavno, dakle prije nekoliko godina, posvjedočio u svom iskustvu vjere. On kaže ovako: sjećam se prije više godina, moja vjera tada bila samo tradicionalna. Kaže on, teška i tradicionalna vjera. Mi dobro znamo, tradicija ima svoju nezaobilaznu vrijednost, ali danas sve snažnije, kaže on, mi osjećamo kako moramo graditi i kušati snagu duhovnosti, duhovno svjetlo svoga života. Tako i sestre, pitanje zrelosti potiče nas da što dublje razumijevamo i onaj pravi kršćanski smisao i sadržaj ovog korisnog vremena u kojem se nalazi. Korisma je, poučava nas crkveni nauk, vrijeme koje nas prije svega želi oraspoložiti za slavlje Vaska. To je vrijeme slušanja Božje riječi i obraćenja, priprava i spomena krštenja, pomirenja s Bogom i s braćom i sestrama. To je vrijeme češćega posezanja za oružjem kršćanske pokore, molitvom, postom i dobrim djelima. Trebamo se sjetiti onog dvostrukog smisla korismenog vremena. Znate koji je istaknut kao prvi? To je krstni smisao korismenog. Što to znači? Znam i ja kao odrasli vjernik, i vi, mlađi i stariji, i na drugome mjestu je pokornički. Krstni vid korismenog. On se očituje u njezinom shvaćanju, ne samo kao priprave nekrštenih na krštenje, već je priprave cijele zajednice na slavlje spomena vlastitog krštenja. Kako je važan moj život u istini krštenja. A na čemu se ta istina nadograđuje, na čemu se temelji? Temelji se na Hristovu životu, na njegovoj smrti i uskrsnuću. Tako je sav moj život zapravo obilježen pogledom i putom prema uskrsnuću Hristovu i mome uskrsnuću. Zato nas u naše doba poučava sada u miru Papa Benedikt, koji kaže da nas korisma podsjeća da se biti kršćanin ne može ostvariti samo kao uvijek nanovo postajan kršćanin. Svakoga dana, novom svijetu i novom snagom. A u ovogodišnjoj poruci za korismu Papa Franjo nas ovako podsjeća. Hod prema uskrsu poziva nas da obnovimo svoje kršćansko lice i srce, pokajanjem, obraćenjem i opraštanjem. To je, kaže Papa Franjo, korisno, koja poziva kršćanina dublje i konkretnije otjelovljuju, to jest da žive prožeti uskrsnim otajstvom u svom osobnom, obiteljskom i društvenom životu. U današnjeg gospodskog uroku Isus nam je
sastavnice za ovu župu crkvu. U misijskoj skupini spomenuje neko danas slugu Božjega oca Antu Gavrića. Gledajte što on malo mjeseci, nekoliko godina, prije svoje smrti iz Indije, Bengalije, piše o svojoj Metkovićkoj župnoj crkvi. Otac Ante Gavrić, iz daleke Bengalije, tvoj zahvalni sin, ljubi tvoje svete gradove i oltar tvoj sveti. Moj zadnji dah, zadnja molitva moja letiće k tebi, srpsko moga djetinjstva, moje sreće. Tvoj zahvalni sin. Vjerujem da u vašim srcima, dragi vjernici, ima negdje mjesta za ljubav prema svojoj župi, prema ovoj staroj, vašoj župnoj crkvi. Još mala misao da pravi. Kroz ovu godinu 2019. spominjat ćemo se 100. obljetnice rođenja našeg biskupa Ćirila Kosa. I malo stariji, sigurno ga se zdravučno sjećate. Kad bi on govorio o kršćanskoj vjeri, o krštenju, o kršćanskom životu i pozivu, on je snažno naglašavao da smo mi svi, on je to govorio, Kristu posvećeni. Neobična hrvatska riječ. Kristu smo posvećeni. Neka nam ta sličnost s Kristom uvijek bude, braćo i sestre, onaj pravi životni kompas, onaj prvi glavni putokaz svim našim koracima, i mislima, i riječima, i djelima. Amen. Pouzdani u Božju dobrotu i srca otvorena za dar njegove mudrosti i srećemo pred Božjim licem svoje modlitve.
stopove grijehom, po svetoj razmjeni darova, što se vrši ovim bogoslužjem, po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Imamo od Gospodina. Dostojno je i pravedno. Istino je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svake zahvaljujemo tebi i da ne koristvenim odricanjem častimo, Gospodine sveti Oče svemogući vječni Bože. Odricanje kroti našu sjelištu nada, otvara nam srce za potrebe po uzoru na tvoju dobrotu. I stoga zajedno s nebrojenim plaćanjima i mi te veličamo ovim hvalospjevom.
više to predivno razdoblje našeg života koji nam je Bog darovao nosi u sebi duboku čežnju, koja ne više sve ostalo, nego ga uzdiže kako bi mu dala puninu. U Evanđelju Isus, obraćajući se svojim prvim učenicima, pita što tražite. Draga braćo i sestre, to pitanje nadilazi prostor i vrijeme, zahtijeva od svakog muškarca i žene da se otvori životu i traži pravi put. I evo ono što iznenađuje, Hristov glas pita nas i danas što tražite. Vi, dragi prijatelji, pokazujete svoju želju ići za Gospodinom, biti svjetionici svojim prijateljima, rođacima, obitelji. Isus nam i danas govori putem Evanđelja i Duha Svetoga da je On naš suvremen. On je onaj koji traži nas prije nego li njega. Potpuno poštujući našu slobodu, On se približava svakome od nas i predlaže sebe kao istinski odlučujući odgovor na ovu čežnju koja prebiva u našem biću, na želju za životom koji vrijedi živjeti. Pustimo da nas Isus uzme za ruku, pustimo da nam bude prijatelj i suputnik na našem životnom putu. Pouzdajmo se u njega, jer nas On nikada neće razočarati. Isus nam daje da izbliza upoznamo ljubav Boga Oca, daje nam da shvatimo da se naša sreća ostvaruje jedino u prijateljstvu s njim, u zajedništvu s njim. Stvoreni smo i spašeni iz ljubavi. I samo onaj ljubavi koja želi i traži dobro drugoga, uistinu možemo ispustiti smisao života. I radosni smo što ga živimo. Pa i u naporima i kušnjama, i razočaranjima i padovima, i ovdje, na kraju domovine, ovdje, s ove strane Drave, u našoj Baranji. Gospodine biskupe, pridružujem se čestitkama koje je Saša izrekao u ime čitave naše župne zajednice i evo koristim priliku da sve vas, sestre i braćo, pozove da se priključimo biskupskom ređenju u Đakovu koje će biti na Uskršnji ponedjeljak popodne. Sve vas kojima sam rekao da trebate ostati nakon svete mise u kratkom susretu s našim biskupom, dakle krizmanici, prvopričesnici, njihovi roditelji, mješoviti zbor djece i mladih, suradnici, čitači, mladi, molim vas da ostanete nakon blagoslova, a sad molim da na sve nas zovete Božji blagoslov. Hvala vam svega srca na ovim lijepim riječima, tako sadržajnim i poticajima i za mene, a zapravo i za sve nas. Ali mi neovisno toga se meni sad obraćali s takvim nazivom i kad sam razmišljao na dan imenovanja o nekakvom svom shvaćanju službe, ja trebam sada započeti, pa i u kontekstu nekakvog budućega geslavskog, biskupskog života i službe, da se sjetio nečega što je kao gesko već prisutno u našoj biskupi, možemo napisati da sam u to vrijeme poprilično sam utjecao da to gesko staviti u središte prigodom dočeka svetoga Pape Ivana Pavla II. Našoj tadašnjoj biskupi u lipnju 2003. godine, a to je kratka rečenica u zajedništvu Kristova poslanja. Nekako bi volio baš svoju službu doživjeti tako. U zajedništvu Kristova poslanja sa svima vama, svatko dragocjen i ne izostava na svome mjestu za život
s vama. I s duhom